Prvi veliki korak koji je Hrvatska morala napraviti početkom 90. godina prošlog stoljeća bili su uspostavljanje i jačanje diplomatskih veza s Europom i njezinim institucijama. Među prvim kontaktima još 92. bili su oni s Vijećem Europe, iako je tu glavni cilj bio zaustavljanje rata i mir. Naš cilj je bio glavni mir na u tom trenutku dolazak mirovnih snaga Ujedinjenih naroda nakon Bljeska, nakon Oluje, nakon Erdutskog sporazuma i mirne reintegracije došli smo u situaciju da možemo voditi završne pregovore o ulasku Republike Hrvatske u Vijeće Europe. Osim što je u to vrijeme bio potpredsjednik vlade Granić, je bio i ministar vanjskih poslova, ali i potpisnik pristupnice tog 6. studenog 1996. čime je, kako je sam rekao, ostvaren prvi od velikih snova Hrvatske. Drugi su bili NATO, Europska unija i konačno predsjedanje i da je glavna tajnica Vijeća Europe bivša hrvatska ministrica vanjskih poslova. Hrvatska je tih 90. izabrala europski put koji je put mira, stabilnosti, demokracije, vladavine prava, poštivanja temeljnih ljudskih prava i sloboda, put kojim i dalje kročimo. Sada, sa ovim odmakom 25 godina, Hrvatska je ne samo nastavila biti članica Vijeća Europe, nego i članica Europske unije, što međusobno se nadopunjuje. I Vijeće Europe nam je pomoglo uskladiti se tim standardima i oni šire na tri stupa vladavinu prava, ljudska prava i potiču demokraciju, i to je nam isto pomoglo pri našim nastojanjima ulaska u Europsku uniju. Vladavina prava čini se ipak još nije stigla u Hrvatsku jer naše pravosuđe daleko od idealnog i funkcionalnog. Da stvari ne funkcioniraju možda onako kako bi trebale, svjedoči i relativno veliki broj tužbi ka Europskom sudu za ljudska prava kao instituciji Vijeća Europe, i taj veliki broj tužbi možda i ukazuje na to da stvari nisu najbolje, ali upravo zahvaljujući članstvu u Vijeću Europe otvorena je ta mogućnost za građane da mogu se, tako reći, pritužiti Europskom sudu za ljudska prava ukoliko smatraju da su njihova prava povrijeđena. Na tribini je sudjelovao i osječki gradonačelnik Ivan Radić, koji je istaknuo da bi bilo izlišno da govori o tim vremenima uz nazočne vinovnike tih događaja, već se okrenuo dobrobitima koje je taj prvi korak osigurao, prvenstveno pritom misleći na ulazak u Europsku uniju. Oni instrumenti i alati koji su nam na raspolaganju kad govorimo o Europskoj uniji, to prije svega govorimo o fondovima Europske unije, grad Osijek itekako koristi. Jedan smo od predvodnika u Republici Hrvatskoj. Trenutačno Osijek je jedno od najvećih gradilišta na području Republike Hrvatske. Provodimo projekte preko milijardu kuna. Mahom su to projekti financirani iz fondova Europske unije. Nastavit ćemo tako i dalje raditi. Radić je zaključio kako Osijek svoju europsku tradiciju gaji stoljećima unatrag, a posebno je pridonose njegove etničke manjine kao i prijateljske veze s gradovima okrunjene i ugovorima još od 1973. na ovamo.